ja sam uvijek ovdje pred vama s izjavama. Primijetili ste kad je bila ova nesreća da nisam trčao dati izjavu i da sam to slabo komentirao. Jer to je jedna tragedija koja se može dogoditi, ali ono što se ne može dogoditi, ne može se dogoditi prikrivanje. I ne smije se u jednoj demokratskoj državi dogoditi da institucije nekome pogoduju. Prema ovome što sada pišu mediji, čini se da policija onako kako je postupala sa drugima, nije postupala u slučaju ministra Banožića. Nije objavljeno priopćenje o podizanju kaznene prijave, on je otišao u kući, nakon nekoliko dana su ga zvali na obavijesni razgovor, dakle potpuno drugačiji kriteriji nego za obične građane. To je nešto što je nedopustivo, protiv toga će se Most snažno boriti i tome će se snažno suprotstavljati i kada preuzmemo odgovornost za ovu zemlju, a to će biti uskoro, isti kriteriji će vrijediti i za političare, i za građane, i za moćnike, i tajkune, i za radnike, i za seljake, a i za ovu Plenkovićevu korumpiranu.